114 đaka prvaka upisanih u osnovnu školu Hamdija Kreševljaković ove godine prvi put sjeda u školske klupe. Spremne su za svoje prve školske obaveze uz poštivanje svih mjera, nošenje maske, propisana distanca i redovna higijena ruku. Ja se zovem Hana i veoma mi je lijepo što idem u školu. Ja zovem Nahla, sretan sam što ću upoznati nove drugare. Zbog pandemije koronavirusa nastava će biti organizovana u posebnim uvjetima uz poštivanje svih epidemioloških mjera. Tako je i svečani program dočeka đaka prvaka ove godine prilagođen trenutnoj epidemiološkoj situaciji. Ipak nije izostavljena dobrodošlica mališanima koji kreću u novo razdoblje života. Pored učitelja, roditelji imaju veoma važnu ulogu u odvijanju nastavnog procesa s obzirom da je nastava kombinovana na online i klasično izvođenje. Naročito je potrebno voditi brigu o zdravlju djece i pridržavanju propisanih mjera. Roditelji djece koja pripadaju rizičnoj grupi ili imaju nekoga u porodici ko boluje od hroničnih oboljenja, imali su mogućnost izjasniti se za metodu izvođenja nastave. Danas smo došli da ispratimo dječaka u školu. Priredba je manje organizovana nego prošle godine zbog korone. Djeca su se odlično snašla. Ja sam odlučila dijete da ide online nastavu. Baš zbog toga jer imamo strah od korone. Imam dvoje djece i njega i stariju kćerku, oni će ići online. Veliki je zadatak pred učiteljima i prosvjetnim radnicima koji će uprkos svemu nastojati učenicima pružiti kvalitetno obrazovanje. Bojazni od zaraze koronavirusom ima, ali ona neće nadvladati želju i profesionalan odnos za odvijanjem odgojno-obrazovnog procesa. Danas je posebno emotivan dan kako za njihove roditelje, tako i za nas nastavnike. Vrijeme u kojem djeca polaze u školu jako je teško. Moramo se pridržavati svih mjera u cilju zdravlja naše djece. Moraju da shvate da je maska sastavni dio njihovog života i da ona spada u njihovu ličnu higijenu. Trudit ćemo se da im školu učinimo sretnom, zadovoljnom i da to bude njihov drugi dom. Ja sam kao učiteljica jako uzbuđena, jako sretna što ću biti učiteljica ovako divnoj i slatkoj djeci. Želim im sretan početak školovanja, da budu veseli, da budu zdravi. Iz škole pozivaju sve učenike, nastavnike, ali i roditelje da se ponašaju odgovorno i u skladu sa preporukama u školi i izvan nje, a kako bi se mogućnost zaraze svela na minimum i osiguralo nesmetano odvijanje nastave. Svim nastavnicima, učenicima, a posebno đacima prvacima, želimo sretnu i uspješnu novu školsku godinu te da ostanu dobro i zdravo.